Evo ga, dragi gledatelji, ja sam želio doći do jedne crkve, a nažalost nisam mogao. Kao što vidite, Google me naveo na krivo, ali ovdje možete vidjeti u daljini kordiljere Ande, bodljikava žica tu iznad mene. Znači, ne čujete ovu ptičicu. A tamo dolje se vidi, dakle, grad Santiago, grad od 6-7 milijuna stanovnika. Oni uvijek imaju ove zastave kao promidžbu. Dobro, idemo. Znači, počinjemo se spuštati. Dakle, ovo je Peñalolén Alto, jedan dobrostojeći dio Santiago de Chile. Danas je nedjelja, izbori su, zato je ovo i zatvoreno. Možda i čini mi se da nije napušteno, da inače funkcionira to. Oni zovu suhozid Las Pircas, tako zovu suhozid ovdje. Evo, još jedan suhozid ovdje. I ovdje, tamo možemo vidjeti Tenka, ova ptičica se zove Tenka. Evo, vidite kako skakuće. A u daljini opet možemo ugledati grad Santiago. Ovo na što sad, ovo je najviše neboder u Čileu i vjerujem u cijeloj Južnoj Americi. Kostanera se zove. Dobro je. Još jedan pogled na Ande. Idemo mi sad prema dolje. Evo tu je ova Tenka. Dakle, opet se nazire. Znači, ovo tu sve je Santiago. Tamo još, dakle, meni se devojčica da se nastavlja grad. Pa sve prema tamo je Santiago. Dobre, idemo mi sad ovdje. Tu je nekako sveučilište, ove bijele zgrade su nekako sveučilište. Možda ćemo još jedan put približiti, zoomirati Santiago. Ovo je niz zgrada, zgradurine u daljini je Santiago. A i ovo gdje sam ja sada je zapravo Santiago. Evo, vidim ovaj tipični terenac. Ovako imaju mnogi ovako vozila ovdje. I tamo je sveučilište jedno. I tu vidimo ovu električnu ogradu u kombinaciji sa suhozidom. I ništa, sad se ja opet spuštam. Odakle sam zapravo i krenuo na ovu putešestiju. Evo, sad se tu se vidi, dakle, najveći neboder, ne samo u Santiago, ne samo u Čileu, nego u cijeloj Južnoj Americi, Costanera neboder. Sada će doći gradski bus, će proći. S ove strane. Sada ćemo ga vidjeti. Evo ga. Ovo je njihov gradski bus, upravo je prošao. Još jedan kondominij ovdje. Dakle, zatvoren pristup javnosti. Vjerojatno s putem aplikacije. Jer jednostavno elektronički se i otvara ovaj kondominij. Ovo je privatno osiguranje, ovo zadnje vozilo koje se spušta dolje. Vidimo kako žive bogatuni.
Dakle, živi iza bedema, iza električne žice. Čuje se pas. Ima sreću što je s one strane ograde. Vidimo ovaj seljačiju, ova nekakvog visokog lutka, odrasnog bilinjaka, ako tamo vidite s druge strane. Zbilja, s novcem ne dolazi kultura. Vidite ovog odrasnog lutka tamo s druge strane. Ovdje ulaz, još jedan kondominio. Tu živi, dakle tu radi sad Šemso. Jedan Šemso tu stoji. Dakle, nagledava tko ulazi, tko ne ulazi u kondominiju. Upravo se uključila voda. Dakle, ovdje možemo vidjeti kako oni žive. Šem se uključio vodu i tu iza je, dakle, privatni kondominiju. Gated community. Dakle, ovdje je u potpunosti saživio koncept gated community-a. Zanimljive su ove stijene u sredini ceste što su postavili, ja bih rekao vrlo lijepo. U novije vrijeme, u pogledu hortikulture, grad Santiago želi uštedjeti korištenje vode radi klimatološke situacije. Tu možemo vidjeti, dakle, iza bedema, oni žive praktički iza bedema, kao naši zrinski frankopani, neko to davno. Evo nekakvi biciklisti, jurišnici na kotačima dolaze. Ovdje opet imamo ulaz u drugi kondominio. Dakle, potpuno si je zavladao koncept gated community-a. To je jedan Šemso iza. Dakle, ovdje imaju upozorenje lopovima. I ovako izgledaju njihovi, dakle, kondominiumi. Dobro. Oni uvijek imaju naziv ovih kao kondominijuma i ovdje isto je, sad je kao otvoreno, ali zapravo ovdje isto tamo je kondominijum. Opet naziremo centar Santiago u daljini. Vidimo vodikavu žicu. Još jedan zatvoreni ulaz. Još jedan gated community. Vidimo zanimljive kuće, vrlo lijepe kuće. U nizi koje se nastavljaju. I tamo možemo vidjeti opet najviše neboder u Južnoj Americi. Moguće čak i, a mislim ipak da nije na južnoj polutki, da najvjerojatnije Australija ima Sydney ili Melbourne, zasigurno imaju više nebodere nego Santiago, ali tko zna, moguće da je čak najviše na cijeloj južnoj polutki, ali nemam pojma šta koliko je visok metara. I da vam budem iskren, niti me briga koliko je točno visok. Dakle, električna žica, sve je, dakle, opasano bedemima.
ovdje vidimo jedan kuće koje se tek sad grade s druge strane. Evo opet neko tu isto snima i mene na ovome motociklu. Dakle, ovo je očito novije kuće. Čini mi se po stablima, kako su stabla relativno mlada, da je ovo nastalo zadnjih 15 godina, da su se izgradile ove kuće. Evo psi tu iza ove ograde, su relativno mirni, obično laju. Evo eukaliptus, doveden iz Australije. Vrlo, vrlo lijepo, hortikulturno rješenja ispod ovih kuća. Ako žive bogataši u Santiago, lovaši. Evo ga, vrlo lijep prizor, čileanska zastava, ali zapravo ove palme su dosta egzotične, vidim da su one s Kariba. One u svakom slučaju nisu autohtone vrsta palma. Ali lijepo vidjeti čileansku zastavu u kombinaciji s ovim palmama. Sve naravno iza električne žice. Evo ga, kao da je Tomašević gradonačelnik, zbilja sramota. Evo, s druge strane još veća sramota. Dakle, s ove strane imamo stambeni dio, s druge strane su jesu, ovo mislim da je već ekološka kolonija tako zvana, u kojoj žive umjetnici i u kojoj je zapravo koncept stanovanja je osnovan na principima alternativnog stanovanja, gdje, dakle, ovdje se grade u biti pasivne kuće, samo da se malo se naziru ove kuće iza. Dakle, uglavnom se radi o pasivnim kućama i o takvoj sličnim oblicima alternativne stanogradnje u toj ekološkoj koloniji u kojoj uglavnom žive slikari, glumci i tako, kulturna elita čileanskog društva. Ne znam sad, će se vidjeti malo na video zapisu, kako sam podigao ruku malo više, ovaj dio tamo, što je tu iza. Ali ovdje s druge strane možemo vidjeti agavu, dakle, mlade agave. Uvijek imamo barkod da vidimo o kojem se vrstu stabla radi. Ovdje, evo ga, znači da nemamo gated community, ovdje imamo slobodan prolaz u iduću ulicu, jer gdje god da su one ograde, to su zapravo ulice. Nije sada to nešto u biti privatno. I tu, dakle, ulaz isto u taj, tu ekološku koloniju, tako zvanu. I ovdje vidimo jednu ovu ulicu. U potpunosti zapravo, ja bih rekao, sjevernoameričkog ili europskog izgleda ova ulica. Dakle, sad se toliko ne naziru kuće. Evo jedna maslina. Ovdje vidimo jednu maslinu. Ja mislim da, maslina. Idemo dalje. Moji milijuni gledatelja. Uživajte ovom. Evo vidimo jedan oldtimer. Iz Nebuha, jedan oldtimer. Evo ćemo ovdje vidjeti nekakav primjer alternativne stanogradnje, čini se da ipak ne. Ovdje možemo malo vidjeti ipak više ovu kuću. Ovo su njihove te tipične kuće. Velike, s velikim ovim teretnim vozilima. Evo, ovo se prodaje, tako da tko želi kupiti, može kupiti. Zaljeva se tu, zaljeva. Malo je loše izbetonirano ovaj tu dio.
Evo, ovdje vidimo jednu kuću iz ove ekološke kolonije u kojem je u biti princip alternativna stanogradnja. Evo jedan mladić se spušta se junački, kao Nikola Šubić Zrinski kad je napuštao bedene Sigeta grada. Evo gugutke. Gdje si gugutka? Pozdrav. Onda ćemo vidjeti tu nekakav primjer alternativne stanogradnje. Ako podigne ruku, ne znam jesam nešto bolje nazivao ili ne. Čini se da ne. Evo Mile, ide Mile. Mile. Malo se naziru. Primjeri alternativne stanogradnje. Mile ide spor. Moje Mile. Nije, nisi još dugo tako gegajući. Ne znam, svi ćete vidjeti, ako ja malo podignem, mislim da ipak nema malost. Ovo je zapušteni dio, inače ovo sve su prije bili vinogradi. To prije, ja mislim, 30 godina. Tako da, se radi o novome dijelu Santiago. Ponovit ću, Alto Peñalolén. Mi bi to možda rekli gornji Peñalolén. Peñalolén je riječ koja dolazi iz Mapununguna, jezika Mapuche indijanaca, koja znači, ja mislim, nekakav sabor, poglavica. Iako oni u biti Mapuche indijanci nisu imali poglavice, nisu bili tako hijerarhizirani, ali nekakav sabor vrhovnika plemena. To znači Peñalolén, koje je ime ove gradske četvrti u kojoj se upravo ja sad nalazim, u kojoj šome multimilijunskom gledateljstvu snimam ovaj video zapis. Evo imamo jedan madrac i ostao nekome. Ovo je u biti lokalno, autohtono bilje. Ovi primjeri flore koje vidite s druge strane iz eukaliptusa, koji zapravo, mislim, se sad ne nazivam u kadrovima. Ovo tu visoko stablo je eukaliptus, ali ovo ostalo raslinje je autohtono bilje. Evo ovdje je još neka ulica. Ovdje vidimo ovog fajzana, kako se zove, invazivna alohtona vrsta, koja je invazivna i u Hrvatskoj i u Čileu i koja nanosi jednu veliku ekološku škodu. Veliku ekološku škodu, dakle, cjelokupnom okruženju. Još jedan bus, malo noviji model. Ja ne volim ovaj novi model, obično se ne mogu otvoriti prozor i onda radi klima, ona odvratna, gade mi se, bolje su ovi stariji busevi, kao prvi koji je preujurio u našem video zapisu. Tu je, brate, uvijek možeš otvoriti prozor i šiba vjetar, šiba zrak. Evo ovdje vidimo, dakle, primjere te ekološke komune.
u kojoj živi kulturna krema Santiago. Se nadire se ova kuća. Zanimljiva kuća. Puno terenaca, puno terenaca, dragi gledatelji. Ovako izgleda zapravo Quinta Region, cijela zapravo županija u okolici Santiago. Ovako vam zapravo izgleda, ovo je središnji Chile, suh središnji Chile. Ovo razine je tipično za ove autoktone vrste. Ja pomalo kao kaci. Vjerujem da je autoktona vrsta, mislim da je da. Evo ovdje možemo možda malo nazirati se primjeri ove alternativne stanogradnje. Kao u biti kao taj koncept života bez priključka na kanalizaciju. Sada mi ne mogu sjediti točnog naziva. Nije do it yourself, nego je off the grid. Tako je, off the grid. Vjerujem da je zapravo da se ove zgrade, ove kuće off the grid u vezi službeno. Ovo je simpatična kuća. Vidimo ovdje u prvom kadru. Eukaliptusi. Ovdje je netko poginuo, pa su mu stavili mjesto gdje će se sjećati te osobe. Evo ovdje čak se i nazire ulaz u jednu zgradu. U jednu kuću, točno gdje imamo jedan svojevrsni oltar poginuloj osobi u prometnoj nesreći. Vrlo često u Čileu, ali zapravo slično možemo naći i da